Dobar dan svima. Mi smo male znanstvenice, ja sam Vedrana i Jana i ponovo smo u Gradskoj knjižnici. Radit ćemo pokuse u božićnom tonu i danas je na redu površinska napetost. Ana, što misliš što ćemo? Kako ćemo? Dakle, ovako, pokazat ćemo vam na početku jedan pokus koji možete provati kod kuće. Naime, vjerojatno ste negdje na televiziji vidjeli da postoje neki mali kukci koji hodaju po površini vode. Oni koriste površinsku napetost jer površina vode je kao jedna napeta opna po kojoj oni mogu hodati. Uzet ćemo iglu i jedan komad salvete i stavit ćemo na površinu vode. Ono što znamo od prije, da igla je metalna, znači metal bi trebao potonuti u tekućini, odnosno u vode, jer mu je gustoća manja od vode. Ali mi ćemo se posložiti ovom salvetom i lagano ćemo ju, kad se ona natopi, odmaknuti. I šta smo dobili? Dobili smo iglu koja pluta na površini vode, poput onih kukaca, koristeći se upravo površinskom napetosti. Ako ne uspijete ovaj pokus, možete isprobati pokus sličan koristeći cimet ili papar, a za razbijanje površinske napetosti koristit ćemo deterđent. Pa da vidimo kako će to izgledati. Pa idemo probati. U ovom tanjure također voda i stavit ćemo cimet po površini vode. Možete pokušati s paprom, mada cimet malo ljepše miriši. Što mislite, što će se dogoditi kada stavimo malo deterđenta na sredinu? Što se dogodilo? Zašto se to tako raširilo? Naime, deterđent je razbio površinsku napetost i upravo na tom principu funkcionira i pranje robe, gdje je deterđent razbio tu napetost i operemo neke nečistoće na naše robe. Ako želite raditi još pokusa iz fizike, slobodno dođite u Gradsku knjižnicu i posudite neke od knjiga koje će vam dati ideje za još pokusa. Sve što napravite možete slobodno snimiti i poslati nam na mail Gradske knjižnice. I naravno, dragi naši mali Zadrani, uživajte u praznicima i svima čestit Božić i sretna Nova godina. Pozdrav!